Poštovani prijatelji, lijepi pozdrav iz općine Dvor u Sisačko-moslavačkoj županiji. Ova lijepa i velika općina koju čine čak 64 naselja je u samoj prirodi pored rijeke Une. U ovoj općini ljudi se bave poljoprivredom, stočarstvom, proizvodnjom drva, a također lovnim i ribolovnim turizmom. Ova općina je također pretrpila posljedice razornog potresa 2022. godine. Još uvijek kada se vozimo automobilom po području općine možemo vidjeti kontejnere koji se nalaze pored kuća u kojoj ljudi još uvijek borave. Ja se nalazim u ovom prekrasnom parku u centru Dvora. Sa jedne strane se nalazi zgrada općine i dvije prekrasne crkve sa druge strane. Također moram spomenuti i stare gradove i utvrde na području Dvora. Svakako, to je stari grad utvrda Zrin, koja je jednostavno impresivna. Zatim također i kaštel u Gvozdanskom i ostaci Dvora u Pedelju. Ja vas sve lijepo pozdravljam iz ove ugodne općine. Veselim se ponovnom dolasku i do skorog i brzog viđenja. Lijepi pozdrav!